Dobar dan, ja sam Srđan Obad, nosite liste Ploče iza grada. Motiv ove naše kandidacijske liste, zašto smo se skupili, je da omogućimo građanima da sudjeluju s prijedlozima oko nekog razvojnog plana Kotar Ploče iza grada. Sama ova građanska nezavisna lista je i nastala namjerom poboljšanja kvalitete života u području tog samog Kotara. Da bi se uopće moglo djelovati, jedan od prvih naših zahtjeva je da se izmjesti Kotar Ploče iza grada Spila i stavi se na Ploče kako bi mogli bolje djelovati. Također zalažemo se i nastavit ćemo se zalagati za rješavanje problema parkinga stanovnika Zlatnog potoka i Svetog Jakova, imamo prijedlog garaže u Zlatnom potoku. Također za iste već godinama u Zlatnom potoku i ljudima koji žive u Svetom Jakovu nedostaje jedna prehrambena butiga kako bi i ovi stariji žitelji mogli doći do namirnica, tako da ćemo raditi na tome da se otvori na tom području, baš znači Zlatni potok, Sveti Jakov, jedna mala butiga koja bi zadovoljila potrebe građana. Između ostaloga, također ćemo raditi na omogućavanju bolje prometne povezanosti, jer taj naš Kotar je jednostavno jako slabo povezan javnim prijevozom, tako da ćemo raditi na tome da se poveže Sveti Jakov sa Starim gradom. Već je dosta bilo problema, ovo je sve došlo iz građanske inicijative, odnosno problema građana, baš zato što Kotari nisu ovdje bili već 8 godina, tako da se toga dosta nakupilo. Taj potez bi bio, znači, Sveti Jakov Ploče, također Zlatni potok, Ploče Vatrogas. Planiramo neko malo ekološko vozilo sa određenim brojem mjesta za sjedanje kako bi napravili jednu kružnu povezanost tako da građani bez problema mogu doći do Kotara grad te nastaviti dalje svoje putovanje ovim našim lijepim gradom. Između ostaloga omogućit ćemo pristup javnom pomorskom dobru na lokaciji Kotara, zato se stalno borimo. Sve ovo je i počelo građanskom inicijativom borbe kad je bilo baš javna rasprava vezano za hotel Belveder. Od građana smo također dobili dosta prijedloga. Između ostaloga, jedan je sportski sadržaj koji bi se radio ovako po nekoj lokaciji na već postojećem lokalitetu igrališta gimnazija. Također fali i dječjih igrališta, tako da i naše djeca mogu malo izlaziti vanka, igrati se i tako dalje. Također, između ostaloga, zalagat ćemo se za održavanje javnih površina, dakle, ovo sad što je kroz ovih 8 godina, ajmo reći, malo devastirano, već podizanje suhozida, popravljanje kolnika, postavljanje kanti za otpad za kućne ljubimce, jer tu ima dosta ljudi koji šetaju sa svojim kućnim ljubimcima, sa psima, tako dalje. Između ostaloga, najbitnija stvar, zaključio bi ovo svoje izlaganje, da smo mi u stvari za pravilno gospodaranje proračunskim sredstvima koji su namijenjeni za ulaganje Kotarima i to da sve bude transparentno i javno, tako da naši građani koji za sad nisu imali komunikaciju sa gradom mogu sudjelovati sa svojim prijedlozima. To ćemo napraviti putem weba, putem telefona, a za ove najstarije, nemoćnije ćemo doći do njih doma, čuti njihove prijedloge jer ja mislim da nam oni jako mogu puno toga reći vezano za prošlost grada. Toliko o tome, hvala.